Dvorac Eltz, smješten na obali Dunava u Vukovaru, jedno je od najznačajnijih dijela barokno-klasicističke arhitekture kontinentalne Hrvatske. Gradnju dvorca počeo je 1749. vlasnik vukovarskog feuda, grof Anselmo Kazimir Eltz. Dvorac je u Domovinskom ratu teško stradao od agresora. Od 1968. u dvorcu Eltz bio je smješten Gradski muzej Vukovar, koji je u periodu od 1991. do 1997. bio preseljen u muzeju Mimara u Zagrebu kao muzej u progonstvu, da bi nakon temeljite obnove dvorca Eltz danas ponovno djelovao u sklopu cijelog kompleksa. Grad Vukovar, smješten u sjeveroistočnom dijelu Hrvatske, najveća je hrvatska riječna luka na Dunavu. Ovaj stari barokni grad ima veoma dugu i bogatu povijest. Početke današnjeg Vukovara treba tražiti vrlo rano, što potvrđuju i arheološki podaci. U sačuvanim pisanim dokumentima Vukovar se spominje već početkom 13. stoljeća kao Volko, Valk, Volkov, odnosno hrvatski Vukovo. Od 14. stoljeća sve je više u upotrebi pomađareni naziv Vukovar. Već 1231. godine, među prvima u hrvatskim zemljama, Vukovar je dobio status slobodnog kraljevskog grada. Poveljom hercega Kolomana potvrđene su povlastice koje su štitile vukovarske stanovnike. U 14. i 15. stoljeću vukovarskim krajem vladaju brojne velikaške porodice. 150 godina turske vladavine donijele su vukovarskom kraju velike promjene. Turci su na svom pohodu 1526. pod vodstvom sultana Sulejmana Veličanstvenog zauzeli sve utvrde uz Dunav, pa tako i Vukovar. Vukovar, kao i ostale slavonske gradovi, tada bivao opustošen, da bi u 18. stoljeću velike posjede u Slavoniji dobivali ili kupovali feudalci. Grofovi Eltz, koji se ubrajaju u njemačko praplemstvo, dolaze u posjed vukovarskog vlastelinstva. Filip Karlo Eltz, nadbiskup u Mainzu i njemački knez, izbornik 1736. godine, kupuje ovaj ogroman posjed s 35 naseljenih mjesta na kojem je kasnije sagrađen velebni dvorac. Gradnju dvorca počeo je 1749. vlasnik vukovarskog feuda, grof Anselmo Kazimir Eltz. U početku je bio sagrađen samo središnji dio, a kasnije je dvorac više puta dograđivan. 1781. izvršeno je prvo veće proširenje dvorca, a konačan izgled dvorcu dao je početkom 20. stoljeća bečki arhitekt Viktor Sidek. Cijeli kompleks dvorca objedinjuje zgradu dvora koja je služila kao rezidencija grofovske obitelji Eltz, 4 barokne kurije u kojima je bila smještena uprava velikog feudalnog imanja, gospodarske zgrade sjeverozapadno od dvora, kapelu Svetog Roka te oranžeriju u perivoju koji se od dvora pružao prema Dunavu. Vukovar je u posjedu grofova Eltz bio 208 godina, do 1945. kada su im i dvorac i posjed oduzeti. Gotovo cijelo stoljeće, sve do današnjeg vremena, sklop dvorca nije se bitno mijenjao. Posljednja veća obnova bila je 1968. kada je dvorac obnovljen za potrebe muzeja grada Vukovara, koji je bio smješten u dvorcu do razaranja grada u Domovinskom ratu 1991. Danas muzej djeluje u kompleksu dvorca Eltz, kao jedinstveni muzeološko-galerijski, znanstveni i multimedijalni centar u kojem se čuva i prezentira kulturna baština kao element nacionalnog identiteta i kontinuiteta života na ovom području. Svi ti prostori iznimno su teško stradali tijekom agresije u Domovinskom ratu. Vukovar, grad s višetisućljetnom povijesti, pretvoren je u zgarište i ruševine. Među teško stradalim građevinama bio je i barokno-klasicistički dvorac grofovske obitelji Eltz. Danas je u dijelu muzejskog prostora posebno mjesto posvećeno žrtvama Domovinskog rata, kao najstrašnijem povijesnom razdoblju ovog grada heroja. Vukovarski gradski muzej djelovao je u progonstvu od 1991. do 1997. u muzeju Mimara u Zagrebu. Tada je formirana zbirka donacija umjetnika iz Hrvatske i Europe pod nazivom Muzej Vukovara u progonstvu. Danas ovo u potpunosti obnovljeno monumentalno zdanje predstavlja neprocjenjivo blago hrvatske kulturne baštine.
Vučedolska golubica je najpoznatija keramička posuda s arheoloških iskopina na Vučedolu i jedan od najprepoznatljivijih simbola grada Vukovara. Služila je kao kadionica i jedinstveni je primjerak. Nastala je između 2800. i 2400. godine prije Krista, a nađena je 1938. godine.